Osnovnu školu u Martijancu pohađa 191 učenik u 14 razrednih odjela. Među njima je 29 prvašića, 11 više nego prošle školske godine. Nakon 17 godina čekanja, sada svi imaju bitno bolje uvjete za učenje i to u jednoj smjeni. Prije kojih 15-ak godina je naša županija krenula u dogradnju škola, upravo kako bi mogla uvesti produženi boravak u sve naše škole. Taj program produženog boravka za sad je u 2/3 svih osnovnih škola. Osim osnovne škole Martijanec, koja evo ove školske godine, odmah na početku školske godine, kreće u jednosmjenskoj nastavi. Vrijednost investicije je bilo oko 9,5 milijuna kuna, za kojih mjesec dva nas isto takav jedan radostan ili takva svečanost čeka u školi Veliki Bukovec, gdje je vrijednost investicije oko 13 milijuna kuna, a iduće godine u osnovnoj školi Sveti Ilija, koja se gradi skroz nova, u vrijednosti 56 milijuna kuna. Preostaje dogradnja osnovne škole u Ivancu, nakon čega će sve osnovne škole u županiji imati mogućnost održavanja nastave u jednoj smjeni i uvođenja produženog boravka. U malom mjestu poput Martijanca bolji uvjeti obrazovanja važni su za ostanak na selu. Mi se trudimo da svim našim mladim obiteljima koji imaju djecu osiguramo uvjete da ostanu ovdje živjeti, jer svi rade ili Čakovec, Varaždin, Koprivnica, Prelog, Ludbreg, ali ono što moramo ovdje osigurati jeste znači predškolski odgoj i osnovnoškolsko obrazovanje sa izgrađenim vrtićem prošle godine i dograđenom i energetski obnovljenom osnovnom školom. Mi s ovima stvaramo jedne stvarno odlične uvjete za sve naše školarce i predškolski odgoj. Upravo zbog boljih uvjeta u školu u Martijancu vratili su se neki učenici koji su zbog dvosmjenske nastave bili upisani u druge škole, a porastao je i broj učenika prvog razreda. Dogradili smo oko 650 kvadrata korisnog prostora, dakle 6 učionica sa pratećim prostorima. Uz dvoranu i uz ovaj stari dio škole koji je malo obnovljen, ukupno na raspolaganju naši učenici i zaposlenici sada imaju 3000 kvadrata korisnog prostora kojeg vjerujem ćemo korisno iskoristiti. Ono što nam je zaista veliku pomoć će nam pružiti je što smo u potpunosti izmjestili i rekonstruirali školsku kuhinju koja je do sad bila u zaista nemogućim uvjetima. Sada imamo zaista modernu kuhinju, veliku, koja će omogućiti da naše kuharice kuhaju i opskrbljuju učenike po svim propisima HASAP-a i svim ostalim sanitarnim zahtjevima koji se pred njih stavljaju. No, osim novih školskih prostora, bitni su i novi kvalitetni obrazovni sadržaji. Tako da mi kao županija planiramo jedan program od dječjih vrtića pa do srednjoškolske dobi, odnosno u vrtiće bi uvodili program talent centara, da djeca već u toj najmanjoj dobi se mogu baviti čime žele, iskazivati svoje talente, vještine. U svim osnovnim školama to bi bio program produženog boravka, a sve srednje škole na području Varaždinske županije bile bi vezane uz centar kompetencija koje gradimo dva ili centre izvrsnosti. Na taj način županija želi dati iste šanse svima i stvoriti sustav koji će biti globalno konkurentan.